Dobar dan svima, htio bih vam se zahvaliti na dolasku i dozvolite mi na početku da svim ženama danas čestitam Međunarodni dan žena. Evo danas smo ovdje, bili smo prije nekoliko tjedana, dogovarali smo neke stvari i moram vam reći da su pojačani inspekcijski nadzori građevinskih inspektora, državnog inspektorata na području Istre. Posebno se nalazimo i radili smo područje Vodnjana, Bala, Ližnjana i Medulina. Do ovog trenutka preko 100 nadzora je napravljeno i sad su mi malo prijavili 100 gradilište je zatvoreno. Dakle, mi smo, i danas ćete svjedočiti tome, pokrenuli sve postupke i danas krećemo sa uklanjanjem bespravno izgrađenih objekata na van građevinskom području, odnosno na poljoprivrednom i šumskom području. Ono što bi htio poručiti, to je da je zakon i legislativa decidirana, jasna, eksplicitna i vrijedi za sve na teritoriju Republike Hrvatske, bez obzira na vjeru, nacionalnost, društveni položaj, političko ili bilo koje drugo uvjerenje koje vidim ovih dana neki impliciraju. Dakle, vidjet ćete kako smo došli do današnjeg trenutka, imat ćete priliku to snimiti, raspisali smo javni natječaj, nakon svih formalno-pravnih pretpostavki i izdanih rješenja i dokumenata, krajnje rješenje je rješenje o izvršenju. Ono što želim ovdje podijeliti s vama, to je da prije nego idemo na zadnje rješenje o izvršenju, apsolutno se kontroliraju svi dokumenti u predmetu. U nekoliko predmeta smo ustanovili da dokumenti koji su predani u proceduri da se potencijalno, eventualno nešto može legalizirati, nisu bili izdani od tijela čije su zaglavlje nosili. Mi smo to pitali nadležna tijela, oni su nam potvrdili da to nisu dokumenti koje su oni ikada izdali. Dakle, radi se vjerovatno o falsifikatima i o dokumentima koji nisu u skladu sa zakonskom legislativom. Naša je bila dužnost i mi smo to prijavili na nadležna tijela i oni po svojim ovlastima to rade. Evo, imao sam potrebu i taj dio s vama podijeliti, da vidite čime se sve susrećemo dok ne dođemo do ovog krajnjeg cilja. Što se tiče našeg stava, dakle, građevinska inspekcija državnog inspektorata ima ozbiljnu i odgovornu zadaću. Definitivno ne bespravnoj gradnji i odlučno ćemo postupati u tim slučajevima. Ovo uklanjanje nelegalnih objekata trajat će određeni broj dana. Trgovačko društvo koje je izabrano na javnom pozivu, kad ukloni objekt, taj materijal mora negdje odvesti i deponirati. Dakle, sve po proceduri. Ukoliko dođemo na mjesto, a imamo stvari u objektu, te stvari se popisuju, iznose se u skladište i određeni broj dana se čuva. To piše u svakom rješenju temeljem članka zakona. Dakle, tu su stvari vrlo jasne. Ono što bi volio iskoristiti priliku, a to je da još jedanput pozovem jedinice lokalne da surađujemo, da budu kooperativni i ovim putem i putem vas ih pozivam da što brže riješe predmete koji su kod njih zaprimljeni od strane u ovoj fazi naravno bespravnih graditelja, da što brže izdaju rješenja o izvedenom stanju u smislu da ih prihvate ili odbiju, kako bi građevinska inspekcija mogla neometano postupati. Podsjetit ću vas, mi kada postupamo temeljem zakona imamo situaciju, znate da je 2011. i 2018. se moglo, bile su ona dva vala legalizacije, u određenom trenu, ako ste do određenog datuma 2018. dali zahtjev za legalizaciju, mi po slovu zakona moramo zastati s postupkom dok se o tome ne odluči. Prema tome, samo zajedničkim zalaganjem i
državnog inspektorata, odnosno centralne države i jedinica lokalne, možemo stati na kraj bespravnoj gradnji, betonizaciji hrvatske obale, kao i u pojedinim dijelovima bespravne gradnje koju smo ustanovili na kontinentu. Koji su kriteriji prema kojima ste odredili baš ovih 14 objekata koji sada rušite u Istri? Dakle, ovo su objekti koji su potpuno nelegalni. Sve procedure zakonske su prošle. Neki su dali zahtjeve, pa su im zahtjevi odbijeni. Neki ni nisu bili podnosili zahtjeve. Dakle, kad su se stvorile sve zakonske pretpostavke za ovaj dio, onda smo krenuli u uklanjanje. Danas smo na području grada Rovinja, onda ćemo se seliti prema Puli, prema Umagu, znači na sve lokacije koje se ovog trena rade, inspiciraju od strane građevinske inspekcije državnog inspektorata. Rekao sam, 100 gradilišta je zatvoreno do ovog trenutka, nije to kraj. Tu smo sad u proceduri izdavanja rješenja o uklanjanju objekata. Znači, kada inspektor dođe i napravi zapisnik, stranka ima određeni zakonski rok da se očituje na taj zapisnik. Nakon toga kreće procedura, izdaje se rješenje o uklanjanju. Oni imaju rokove koji moraju biti vezano za to rješenje o uklanjanju. Kad to prođe, idemo na novčane kazne i nakon toga putem trećih osoba uklanjamo. Ljubavi, ali jeste li pritom možda pazili na one kojima je to jedina nekretnina, koji imaju djecu u toj kući, da li ste im dali neki možda produženi rok za obnovu, kakva je to situacija? Ono što bih htio reći, a ujedno bi to i pohvalio, ili je to dobro, dio bespravnih graditelja je do ovog trenutka samo uklonilo objekte, a imamo najave da će sljedećih nekoliko dana još jedan dio sami ukloniti, da ih se ne tereti financijski i za taj dio da ih se ne opterećuje. Prema tome, svi oni koji su počeli uklanjati, inspektor, građevinski inspektor napravi zapisnik i u određenom, to se prati iz dana u dan, i u određenom roku se vidi da li je to bila zaista iskrena namjera ili ne. Dakle, što se tiče bespravne gradnje, definitivno ne bespravne gradnji, i mi ćemo odlučno postupati vezano za taj dio. Ali mi ste mi rekli, ove kuće koje imaju djecu unutra, koje je to jedina nekretnina, da li se tu pazilo da se možda, ne znam, mi živimo ovdje, znamo da je u obalu na tisuće nekretnina kojima ne žive ljudi, koji su od stranaca, da li se možda reklo, ok, idemo prvo srušiti ove koje možda tu ljudi ne žive, a ovdje gdje su djeca ćemo ili dati neki rok ili nešto slično? Pitali ste me, da ću vam decidiran odgovor. Dakle, pazili smo na sve detalje. Do sada, uz naše provjere i sa Ministarstvom unutarnjih poslova, ni jedan od objekata koji je predviđen za uklanjanje, nije to isključivo jedna adresa, nego su prijavljeni na dvije adrese ili više. Prema tome, sve smo poštivali, vi dobro znate koje su procedure, ukoliko su maloljetna djeca, kako ide procedura, mi imamo već to iskustvo uklanjanja takvih objekata u takvim situacijama i sve smo ispoštivali. Sad ćete vidjeti, gore su i djelatnici Ministarstva unutarnjih poslova, pripremljeno je sve, odrazgovarano je sa svima, kako će tko reagirati, ja vam to ne mogu sada reći, ali ja se uvijek borim za razumno rješenje bilo kojeg problema, ali ovdje jednostavno država funkcionira na način da se kontrolira nadzor provedbe propisa obavljanja poslova. Mi smo vam do sada, dakle, preko 100 nadzora i 100 gradilišta je zatvoreno. Što se tiče same Istre, dakle, od 1.4.2019. do danas preko 1.400.000 eura je naplaćeno kazni. Preko 130 objekata je uklonjeno, pričamo o području Istre. Što se tiče Hrvatske, naplaćeno je 6 milijuna eura kazni, nešto iznad toga, oko 47-8 milijuna kuna, i uklonjeno je preko 935 objekata ili 932-3 objekta do ovog trenutka. Ovo malo grubo zvuči kad kažete cijela obala, ali nažalost da, imamo lokacija gdje je zaista bespravna gradnja uzela maha. Kažem, odlučno ne bespravnoj gradnji i vrlo odlučno ćemo postupamo u tome. I ono što vam mogu najaviti, mi smo sada u fazi već raspisa javnog natječaja za jednu lokaciju u Dalmaciji.
ne moram ja sad točno vam lokaciju reći, svi znate o čemu se radi. Dakle, taj natječaj traje određeni broj dana jer su u pitanju određeni iznosi, pa je bio javni natječaj, još uvijek traje, pa znate one mogućnosti žalbe i sve procedure koje jesu, ali s područja Istre kao i sa drugih područja se nećemo micati, nego smo jednostavno krenuli i idemo to sukcesivno rješavati. To nisu stvari kao što se x puta misli, evo neko bespravno gradi, dovezemo bager pa uklonimo. Nije to tako. To imaju proceduralne stvari koje mi moramo ispoštivati kao tijelo koje uklanja nešto što je bespravno, pa ne možemo mi raditi onda nešto što nije u skladu s propisom, ali mogu vam zasigurno najaviti da je već sad se krenulo prema središnjem i istočnom dijelu Republike Hrvatske niz obalu. Dakle, bitno je da smo tu, bitno je da se počelo, a još bitnije je da su shvatili bespravni graditelji i sami su počeli to uklanjati, da se ne izlažu dodatnim troškovima. Koliko ih je, evo, da su sami uklonili u zadnjem periodu, zadnjih mjesec dana? Do danas, u zadnja tri tjedna, dvoje ih je uklonilo samostalno. Imamo najavu za još novih troje koji počinju neki danas, neki počinju sutra. Dakle, to je pod nadzorom građevinskog inspektora i tu se jednostavno vidi, znate, ne znači uklanjanje da ste vi danas nešto iznijeli, a 7 dana ništa. Svaki dan u roku nekoliko dana morate uklanjati dok ne uklonite taj objekt. Zadnje 3,5 godine mi imamo kontinuirano ovakve akcije, samo je pitanje ovo danas što ćete vidjeti, što radimo, to je rezultat dugotrajnog procesa. Dugotrajnog procesa u smislu i pravnih bitaka. Znači, proceduralno ljudi koriste, što je apsolutno njihovo pravo, svaku mogućnost da ne dođu u ovu fazu da se nešto uklanja. Možete nešto možda odgoditi za neko vrijeme, ali ne možete spriječiti ako ste nelegalni. To je ključ cijele priče. Nerad. Oprostite, ko je to rekao? Peđa Grbin. Nikad čuo.